Poštujem pravila kopiranja i pravila uporabe tuđeg kreativnog zaštićenog rada. Igram se isprobavajući zanimljive alate generativne umjetne inteligencije, ali važno je napomenuti da uvijek pazim na zaštitu privatnosti i sigurnost svojih i tuđih podataka dok istražujem njezine nove mogućnosti. Svjesna sam da sve što jednom objavim zauvijek ostaje u virtualnom svijetu, pa pazim kakve digitalne tragove ostavljam. Znate li da je pojam brain rot uvršten u Oxfordov rječnik prošle godine? Pojam označava pogoršanje mentalnog stanja zbog pretjeranog gledanja trivijalnog sadržaja na internetu. Moje vrijeme na internetu nije isključivo scrollanje u nedogled. Moja strast je slikanje i svoje likovne radove objavljujem na Instagramu. Na internetu sam pronašla puno mladih umjetnika. Međusobno se pratimo i jedni drugima smo inspiracija i poticaj da budemo što bolji u radu. Svojom kreativnošću činimo virtualni svijet boljim i ljepšim mjestom.